To je izjavio Željko Kekić, udbaš koji živi u Hrvatskoj, u knjizi Ante Kovačevića, Čovjek i njegova sjena. I to vam je živa istina. A sada sudite sami. Sudbina je naša krivni put. Sudbina je naša krivni put. Sudbina je naša davno označena, ne požuruj ništa, sačuvaj ljepotu. Godine će proći u vrtlo ubijena, vratit ćeš se doma, ljubavi, životu. U našem jadu čudna su svanuća, dohvati nam ruka što sanjaše preci, rukavica bijela iz gustoga mraka, hvataju nas za vrat, gone nas maknuća. Manje mi je žao što tuđim to čini, već me boli srce za rođena svoga, izaše nas naši, ne krivim drugoga. U zagalje stege svi ćemo mi doći, ne požuruju vrijeme, loše nam se piše, tanica je crna, tu se teško diše, već formula haška za nas mjesto sprema. Pogledaju svjetlost svevišnjega, tu će snagu naći, a to uvijek treba, osmijehom na licu, ne daje se pokorit, biti jači od mržnje, život još nam treba.